Kreće Agility Weekend Mrkopalj. Ne propustite! Od 18. do 27. na stadionu NK Mrkopalj. Sport sa psima i zabava za cijelu obitelj. Idem i ja! Ne, ti ne. Idemo svi u Mrkopalj na Agility. U subotu kup Mrkopalj s početkom u 9 sati. A navečer zabava uz živu glazbu i karaoke party. A nedjelja peto kolo prvenstva Hrvatske. Gastro užita i brojna iznenađenja. Yeah. Idem i ja! Ne, ti ne. Idemo svi. A di? A kamo? U Mrkopalj na Agility. Medijski pokrovitelj Novi list i Radio Gorski.